Zagreba, sa Prirodnog matematičkog fakulteta. U dosadašnjim predavanjima čuli ste nešto što je gospodin Rupnik, repnik, okarakterizirao zbog čega učenici ne da ne vole fiziku, nego čak i mrze. To što ste do sada čuli je za populaciju od jedno 5% učenika, a za onih 90% učenika kojima fizika nije baš omiljeni predmet, ja vam predlažem ovo što ćete sada vidjeti. Polazeći od tvrdnje da vi nikome ništa ne možete objasniti, ako ga to barem malo ne zanima. E, to sjeme zanimanja, to sjeme interesa trebate napraviti u razredu da bi privukli pažnju onih 90% učenika koji nisu pasionirani, koji nisu oduševljeni fizikom. Evo, pa ja sam krenuo sa jednim dijelom mehanike koji, vidjet ćete sami iz onoga što ću pokazivati, bi moglo zanimati učenike. Ja neću dalje koristiti mikrofon jer moram manipulirati sa stvarima, pa nemaju ovdje organizatori predviđeno ono da mi stoji na glavi. Pa ćete me čuti ovako, može? Jel me čujete? Dakle, ova jednostavna kuhaljka, to je spravica koju će učenici vrlo rado koristiti. Dakle, imate cijev i unutra stavite neki predmet. I zašto bi se sad taj predmet počeo gibati ili kretati u toj cijevi? Samo tako ako s jedne strane napravite malo veći tlak. Dakle, radi se o tome da vi za ovo tijelo koje je u cijevi označeno površinu presjeka A, s jedne strane imate tlak veći nego s druge strane i onda je ta razlika tlakova pomnožena sa površinom presjeka A stvara silu koja će to potiskivati. Ta sila puta put, a cijev je duga oko 2 metra, je u stvari izvršeni rad na tom tijelu koji prelazi u kinetičku energiju. Kad izjednačite rad sa kinetičkom promjenom kinetičke energije, dobijete da je, iz toga se daje idući brzina, da vam je brzina razmjerna toj sili koja gura, duljini cijevi i obrnuta razmjerna masi onog projektiva. Dakle, ako bi vi htjeli postići čim veću brzinu, onda ćete htjeti imati čim veću razliku tlaka, htjeti ćete imati što dulju cijev i što manju masu projektiva. I sad, to su parametri s kojima vi možete malo kalkulirati i kod učenika potaknuti ih da razmišljaju kako da te parametre optimiziraju. Zato sam osmislio ovaj top na usisavanje, gdje neću sa vanjske strane dodati povećani tlak kao kod ove cijevi, nego ću ispred projektiva smanjiti tlak. I taj top je ovdje. On je napravljen od kanalizacijske cijevi promjera 50 mm. Za nju trebate imati lagani poklopac, to sam odrezao od jedne čaše, one za jednokratnu upotrebu. Stavite to tu, ali treba vam i usisivač. Ja imam specijalni usisivač, model ISRA 4004-1964, ali to je licenca AEG, nije to ISRA baš sve, da ne bi ovi se u konvenciju mislili. Dobro, i sad ja ću sa usisivačem napraviti niži tlak i imam ovdje neke projektile. Projektile ja radim od rola od toalet papira. Dakle, trebate čim misliti. Dobro, razumijete što vam reći. I sad, tu vam piše, dakle, razlika tlaka, potisnut će projektil, on će ovdje se vidjeti gurnuti ovaj poklopčić i izletit će. I sad ću ja to usmjeriti. Gledajte koliki je domet. Dakle, relativno je slabi domet jer je taj projektil lagan. A sad ćemo probati. Aha, moram opet staviti poklopac. Svezao sam ga sa koncem. Znate zašto? Pa da ga ne tražim poslije svaka puta. Sad ću izbaciti projektil napravljen od jedne boce.
sekundicu, evo, ovaj projektil, onaj valčić za bojenje zidova, to sam uzor slučajno odgovara promjeru ove cijevi, pa ćemo njega. Dakle, idemo dalje. Za one koji bi htjeli to konstruirati, možemo se pokazati kako to ide. Dakle, uzmete cijev, treba vam račva, treba vam redukcija za spoj na usisivač, lagani poklopac i cijev treba izbušiti s rupicama, a onda na nju dodati ovako prorezanu račvu. Dakle, ovo da vam funkcionira, da ona ovako izvana nasjedne na te rupice, jer ako ju stavite u samu kao nastavak cijevi, onda vam može se desiti da vam projektil upadne u usisivač. Usisivač nema vrećica. Dobro? I sad, radi se o dometu, zato jer su u pitanju dva različita režima promjene brzine. Prvi je režim u samoj cijevi. Za taj smo režim zaključili da nam je najbolje što je masa projektila manja. Međutim, kad projektil ode u zrak, onda na njega počne djelovati sila otpora zraka. E, tu nam je sad stvar suprotna. Dakle, deceleracija ili oduzimanje brzine u svakoj sekundi vam je obrnuto razmjerno masi. I ako imate malu masu, onda će se ta oduzimanje brzine dogoditi brzo i projektil će završiti ovdje. Ako mu dodate masu, dobit ćete sve veći i veći domet. Ali povećanje mase narušavate pitanje onog ubrzavanja u samoj cijevi. I sad su Amerikanci sa one sportce gdje sa palicom dočekuju loptu, kako? Baseball. Oni su išli odlučivati koja je masa loptice najpovoljnija. Uzimajući obzir da prosječno svi igrači imaju jednaku silu ubrzavanja loptice, kad ona napusti njihovu ruku, treba imati optimalni domet. I oni su došli do 145 grama. A ovaj moj top, na njega vrijede ove mase. Dakle, domet će biti najveći ako je masa negdje 40-60 grama. E, sad vi možete učenicima predložiti takmičenje. Da svak nadomese i napravi ovakav jednostavan top, da sam konstruira projektile, a šta možete mijenjati kod projektila? Pitanje njegovog oblika. Ja sam iz ovih tubusa radio, pa onda je nekakvih čepova. Ima raznih mogućnosti i vjerujte da će učenici biti kreativni. Zatim pitanje kalibra. Ako vi napravite da je velika razlika u kalibru, onda će vam zrak bježati pored projektila i to će biti loše. A ako napravite da tijesno prijanja, onda ste napravili drenje. Onda je opet loše. Dakle, i tu se može optimizirati. Zatim pitanje je kuta elevacije, a to već u drugom razredu imaju kosi hitac i tako dalje. Pitanje mase, da vi u šupljinu projektila možete staviti nešto lagano ili nešto teško i čak vaganjem mjeriti koliki je domet. I sad zamislite učenike tu na ovom dvorištu školskom, poredana kolona od njih desetak ekipa i duf ispaljuju. Vjerujte da će to biti zanimljivije nego slušanje predavanja iz fizike. Dakle, može se mijenjati duljina cijevi i sad neko pomisli, dobro, ako je uzmem cijev 10 metara, to će biti domet. Međutim, pitanje je kapaciteta samog usisivača. Jedan od stvari je da možete spojiti usisivač recimo u seriju ili u paralelu. Ili mijenjati promjer cijevi, pa probati napraviti cijev, topo cijevi 110 centimetara milimetara promjera. Ali onda opet pitanje da li taj volumen može usisivač izvući. I sad dolazimo na jedan fokus koji ja volim pokazivati. Zove se boca Pridodopolis. Da li se mogu ubrzavati tekućine sa zrakom? Druge. Šta? Pa ne, to još nemamo. Nešto mi predlaže, ali... Imam bocu koja je specifična po tome što na dnu ima rupu. I u bocu je obješen balon koji je gore prevrnut samo preko grlića boce. I ja mogu napuhati taj balon. Ali čim odmaknem usta, on se ispuše. Jer je gore otvoren. Međutim, ako ga napušem,
i začepim rupu, on se neće vratiti natrag. Pa zašto? E sad to ne znam zašto. I sad, takav balon, ja ću sad napuniti vodom, dok je on još napuman, da vidite samo da je gore otvoreno. To voda je. To je voda. Nije rakija. Nije rakija. Malo mi izlazi van, ali znate kako se kaže, gdje se lije, tu se i prolije. Tako. Rakija bi bila štetna. Dakle, puno je vode. To. Ok. I sad mogu izvući čep van i vi pretpostavljate šta će biti. Da vidimo. Oh! Dalje, konceptualno pitanje je sada, je li ovo potiskivanje vode bilo čime, šta je uzrokovalo da voda počne izlaziti van? Šta je potiskivalo vodu? Šta? Atmosferski pritisak. Atmosferski pritisak, je tako? Je tako? I sad, gledajte, kad sam ja maknuo čep, atmosferski pritisak je P0 s vanjske strane balona. A s gornje na površinu vode je P0. A P0 minus P0 je nula. Dakle, nije atmosferski pritisak. Pa nije baš dole, još ima hidrostatika. Ma dobro, ali ono što je ovdje u ovom slučaju izbacilo vodu, to je bila napetost gumene membrane balona. Dakle, to je gumeni feder, gumena opora. I on je izgurao to. Da pače, da bi ja dobio ovako veliki mlaz, nisam to rekao, ali ja sam stavio jedan balon u drugi, on ima dvostruku opnu, tako da bude veća sila izbiskivanja. Dobro, sad ću to maknuti. Idemo sljedeća. Ono što je zanimljivo i zbog čeg se predavanje zove nevjerojatno brzanje, zove se ovaj vakuumski top. To je ova tu cijev od pleksiglasa u koju ću ja staviti lopticu od ping ponga. Kućeš ti sad? Šta ćeš ti? A, ja sam mislio da mi ideš pomagati, ne treba. Dakle, lopticu od ping ponga, ne smeta ta voda, pusti. Ma neće, pusti. Aleksinač, iz tolo je što ne radite. E, sad imam lopticu od ping ponga. Sad treba, treba jednu i drugu stranu cijevi zatvoriti sa tankom folijom. I ja imam tu foliju. Evo je. Tu navučem to. Znate kad se radi, profesor Jokić je spominjao pripremu zimnice. E, tako su nekad stavljali celofan na boce za zimnicu. I sad ćemo na drugoj strani to isto napraviti. Zatvorit ćemo sa ovom folijom. I tako. Ovdje imam manometar i počet ću isisavati zrak. Da vidimo. Ali moramo staviti nešto, usta ćemo gađati. Ja ću staviti ovu komandu lesonita. To je lesonit, dolaze od slovenske riječi les, što znači drvo. I sad, je tako? I sad ću uključiti vakuumsku sisarku i počet ćemo prazniti ovaj isisavac zrak da nastane unutra vakuum. Kad ja ću škarama probiti ovu opnu i atmosferski zrak će gurnuti lopticu na onu stranu. Ako na manometru gledate kako tlak pada unutra. Nekad mi ne uspije pa opna pukne prije nego što ja želim. Ali probat ćemo sad. I ovo je nastalo, dakle, ping pong lopticu. Malo, treba sam vam upozoriti da će
pukati pa bi vi stavili ove. Idemo dalje. Dakle, sad je pitanje pojašnjenja. Dalje? Da. Dakle, radi se o tome da imate gore silu koja je atmosferski tlak puta površina. Atmosferski tlak je 10 na 5 paskala, to svi znate. Površina loptice, budući da je promjer 40 mm po standardima olimpijske organizacije, onda dobijete silu od 125 N. To je kao da tiskate lopticu sa utegom od 12,5 kg. Na dužini od 0,2 metra. Dalje. I sad, ubrzanje, kad podijelite 125 N, sa masom loptice od 2,7 grama, dobijete 46.300 metara u sekundi na kvadrat. Jel to nevjerojatno ubrzanje? Pa zato se i zove predavač. Ili 4.700 g. E sada, ako to po formuli koju uče učenici u prvom razredu srednje škole, za brzinu to je korijen iz 2as, ovo dobro ubrzanje, za 2 metra dobijete 430 metara u sekundi. To je brže od brzine zvuka. Jer brzina zvuka je 340. Ili 1500 km na sat. I ova loptica izletila tu. E sad, dalje. To je u teoriji. Međutim, praksa pokazuje sljedeće. Praksa pokazuje da loptica sa duljinom cijevi, jer mi bi htjeli postići sve veću i veću brzinu, naravno, i kod učenika vam je, kad se razgovara o automobilima, najvažniji parametar za koliko stigne od 0 do 100 km na sat. Ako može to napraviti za 3 sekunde, onda je to pravi auto. Ako je, onda se ta giga promijenja. I sad, ova dva dečka, Erik Ajars i ovaj tu, izračunali su, a u zborniku imate na kraju naveden taj članak, pa možete to detaljnije pogledati, da je maksimalna brzina ograničena i da za nju vrijedi ova formula. Korijen iz atmosferski tlak kroz gustoća zraka. I ništa više. Naime, vi čak da masu loptice učinite da je pretvorite u nulu. Da nema masu. Još uvijek je neki problem zbog čega vi ne možete prestići brzinu zvuka. Dalje. Radi se još nečemu što mi nismo uzeli u obzir. I sad je to uvođenje fizikalnog koncepta. Dakle, ono smo na prvu loptu išli onako na brzinu izračunati to ubrzanje, ali zaboravili smo sljedeće, da u cijev ulazi zrak koji sam po sebi ima masu. I na ovu duljinu cijevi ta masa je prelazi čak masu loptice. Tu imate nekakve 3 ili 4 litre zraka unutra, jedna litra zraka ima 1,22 grama i onda vam je masa loptice postoje da ne mario. Ali sam zrak se mora sam sebe ubrzati i on stvara ograničenje. Vi napravite dugačku cijev, unutra uđe još više zraka koji je masivan i ne može se ubrzavati preko one formule koju ste vidjeli na srcu. I konačna brzina, bez obzira kako vi napravili cijev, dugačku ili kratku, je 287 metara u sekundi. No, budući da vidim da vam se to dopalo, onda ćemo ponoviti ovaj pokus. Može? Ok, ali sad nećemo više gađati da je sunit, nego ćemo uzeti, recimo, ovu kantu od pive, limen kod pive, i opet ćemo zatvoriti cijev sa ovim prstenom. Tako. I na drugoj strani? A kud je? Aha, ja sam mislio da sam boj. A vidite kako u žurbi, jer su mi skratili vrijeme pa se ja žurim. Naime, poslije sam metio, sve sam poslije, jednom nisam stavio lopticu unutra. To je greška. Evo, stavit ćemo lopticu. Imam ovdje ovaj potiskivač koji je srećom sa vidim, pa ne smeta što sam blizu zida. Hop, evo ga. I idemo ponovno sa folijom. Oho. Dakle, pribor je vrlo jednostavan.
i može se reproducirati na razini učeničke vještine. Evo, štur otvorimo. Ovako. Ok. I idemo mi sad uključiti to. A, kantacu, pa morate me podsjećati svaki put, ne mogu ja imati. Evo, tako. I idemo. Tri, sa četiri. Aha, pumpa, dobro. Hvala. Ovo ne smijete dozvoliti.
na ovo. Da li vi mislite da 90% učenika koje fizika ne zanima bi mogla s ovim dobiti neko veće zanimanje za fiziku? Въпросът е дали ученика няма да се опита да направи това упражнение вкъщи сам. И това си един вид уръдие, за което е опасно вече. Ама добро, опасност увек постои. Я recimo деци не дам да употребляваме нож, него я им издържам храну, jer нож е... Тако да ми можемо това питане опасност, али под надзором наставника, они могу направить пуно ствари. Да, а друг въпрос, мерите ли скоростта на топчето, което излиза от отвора? Нисам точно разбрал. Дали сте мерили бързину? Нисам мерил бързину, али ова бързина от 287 метра в секунди е гранична. И сад овај топ мој добро пристаја ова лоптица, нема простора около. И на дължине 2 метра, чим она направи ово, нисам дали ишо истраживати, али физика која за тога стои е мало... kako je rekao, složena. U Americi su mjerili to i onda su čak snimali ultrabrzom kamerom i ustanovili su da dok loptica ide, ona ispred gura za ostale molekule zraka, dakle nije apsolutni vakuum. I te molekule zraka unutra stvaraju jedan shock wave, udarni val koji se reflektira i kad do loptica dođe blizu ove izlazne opne, temperatura tog zraka koji komprimira naglo naraste na 1200 kelvina. I opna se u stvari rastali na toj temperaturi, a da loptica uopće nju ne dotakne. I ona se rastvori i loptica slobodno izađe van. Ali ta fizika je za razinu učenika kojim je ovo namijenjeno preteška. U to se ne ulazi. Hvala. Molim lijepo. Još neko pitanje? Evo. Možeš li vam objasniti zašto loptica ne može ići brzinom većom od brzine zvuka? Ne može ići brzinom većom od brzine zvuka zato jer iza nje masa zraka je sumjerljiva sa masom loptice i ona sama sebe, ta masa zraka, ne može ubrzati do brzine. Naime, mi bi htjeli postići brzinu zvuka povećavanjem brzine cijevi. Jer svi drugi parametri su zadani. Masa loptice je zadana, atmosferski tlak je zadan, sad mi je važno jedno cijev produžavati, to je jedino što nam preostaje. Ali s tim ulazimo u režim ulaska sve veće i veće mase zraka koje, šta je rekao, ti si rekao, Ljubiša, da je masa svojstvo da se tijelo dupire promjeni brzine, je tako? Poslušao sam se na jedan. Ja mislim da to nije dobro gdje. Pa dobro, onda ćeš imati prilike da objasnim. Evo. Još jedan aplauz za kruga.